Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Hrvatski državni arhiv je poručio da Mađarskoj more nije moglo biti oduzeto jer ga nikada nije ni imala osim preko hrvatskog teritorija. Rijeka nije bila mađarska, već je njome upravljao riječki provizori, rekli su. Poznato je kako je riječkom krpicom na hrvatsko-ugarsku nagodbu mađarska politika uz blagoslov Bečkog dvora zauzela grad Rijeku, jer mađarskom je kapitalu i tada životno trebala Rijeka i izlaz na svjetska mora, a Habsburzi su popustili. Riječka krpica u hrvatskoj historiografiji i pravu naziv je za umetak kojim je na Bečkom dvoru promijenjen izvorni članak 66 hrvatsko-ugarske nagodbe iz 1868. godine. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Ima tome još 3 godine da smo mogli zadnji puta organizirano putovati u Juru i skupa se moliti pri milosnom kipu krvave suze točeće divice Marije. Koliko je ovo hodočasno mjesto se urizalo u gradišćansko srce, vjerno pokazuje i slika i brojke vjernika, jer bilo je i takvih godina kada je već više od 1000 ljudi sudjelovalo na svetoj misi iz raznih krajeva Austrije, Mađarske i Slovačke. Više u tjednoj kolumni hodom častiti iz pera Timee Horvat. Sukladno odredbama pravilnika o organizaciji i radu, 23. travnja sazvana je redovita sjednica Skupštine Hrvatske državne samouprave koja je bila održana u Pećuhu. Na dnevnom redu bilo je 40 točaka. Održano je državno natjecanje u ukazivanju poezije i proze na hrvatskom jeziku Croatiada, koje je ove godine okupilo 58 darovitih kazivača. Sudionici su pristigli iz škola u kojima se hrvatski jezik i književnost predaju u sklopu predmetne nastave te dvojezičnih ustanova. Potkraj prošle godine objavljeno je izdanje pod naslovom Šokačke pisme i kola koje je uredio mladi glazbenik i predsjednik udruge Glazba Južne regije za kulturu Santovac Zoran Barić. Svečano je bilo i u Surdukinju, posvećen je novi križ kraj Putaš koji je podigla Hrvatska samouprava Surdukinja. Križ kraj Putaš je podignut u dijelu sela kojeg šokački Hrvati od davnina zovu Njomica. Proslavljen je duplasti jubileju Juri, 50 godina gradišćanskog shodišća i 325 godina kipa krvne suze divice Marije. U sklopu šokačkog dana koji je u Budimpešti održan u organizaciji Hrvatske samouprave Staroga Budima priređena je radionica folklora s Mohačanima. Održan je i petrovski piknik u Spinku, u Petrovom selu, gastronomski nugalj, motori i kenui, majpan za veselje. A u organizaciji Hrvatske samouprave Križevaca, kako nas je obavijestila njena predsjednica Ruža Hum, i ove su godine Križevićani hodočastili u Voćin Gospi Voćinskoj. Dan majki u Martinačkoj crkvi, program u izvedbi Martinačkih školaraca, a na proslavi Dana Katarine Zrinske u osnovnoj školi Serdahel okupili su se djelatnici i učenici pomorskih škola u kojima se predaje hrvatski jezik po programu predmetne nastave hrvatskog jezika. U Serdahelsku to su još osnovne škole iz Boršve i Kerestura. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica, a slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.